U Prijedoru su održani prijevremeni izbori za gradonačelnika grada Prijedora. Na glasačkom listiću našla su se imena 14 kandidata, a pravo glasa imalo je nešto više od 86.000 birača. Prema podacima Centralne izborne komisije, do 15 sati glasalo je 22,57% birača. U Prijedoru je naša Olga Urukalo desnica. Olga, kako je protekao izborni dan? Da li imaš nove podatke o izlaznosti i da li su zatvorena biračka mjesta i kakva su očekivanja građana Prijedora? Pa u ovim momentima trebalo bi da su zatvorena sva biračka mjesta ovdje u Prijedoru. Do 19 časova je bio rok za zatvaranje birališta na kojima su građani Prijedora od jutro su 7 časova mogli birati novog gradonačelnika. Prvi preliminarni rezultati bit će poznati nešto kasnije. Ono što je moguće reći u ovom momentu je to je da je izlaznost Prijedorčana na prijevremene izbore veoma niska. Do 15 časova kada je napravljen zadnji presjek glasalo je svega 18.800 građana Prijedora, što je tek oko 22% od ukupnog broja građana sa pravom glasa. Ako to uporedimo sa prethodnim izborima, to je za 10% manje u odnosu na prošlu godinu. Inače, izborni dan u Prijedoru je protekao mirno. Tokom dana nisu zabilježeni incidenti na biračkim mjestima. Dakle, kao što smo čuli, građani biraju između 14 kandidata ispred jedne koalicije, 8 političkih subjekata i 5 je nezavisnih kandidata. Podsjetit ću da su prijevremeni izbori u Prijedoru raspisani nakon što je prethodni gradonačelnik Dalibor Pavlović podnio ostavku, a nakon skandala sa neprimjerenim fotografijama koje su dospjele u javnost. Treba reći i to da dva najjača politička bloka u Republici Srpskoj, čiji kandidati su i najveći rivali u ovoj izbornoj utrci. Ove izbore, prijedorske izbore, vide kao svojevrsni test odnosa snaga za opšte izbore koji nas očekuju u oktobru sljedeće godine. Šta od ovih izbora očekuju građani Prijedora? Slušamo u nastavku, slušamo i izjavu predsjednika Gradske izborne komisije. Međutim, ne možemo se baš pohvaliti izlaznošću. Oko 10% manje nego na proteklim lokalnim izborima. Što se da primijetiti, znači najmanja izlaznost po 3,5% do 6% su u mjestima gdje su pretežno Bošnjaci, znači oni su pokazali nezainteresovanost za ove izbore, tako da smo zabilježili stvarno malu izlaznost. Ne očekujem ništa posebno. Da se stanje može brzo promijeniti, ne može. Da ovo sadašnje ne valja, ne valja. Ali eto opet u čovjekovoj prirodi je da se nada. Tako da se ja nadam da će nam danas biti bolje. Pa nadam se da će biti bolje. Tako da to je jedino čemu se nadam trenutno. Dok god građan budu glasali za malograđanštinu koja se bavi u politici, neće nam biti bolje. Ne znam, vidit će se. Što očekujete za grad Prijedor? Pa ništa ne očekujem, ne znam, to je viša sila. Uglavnom, izišli smo, svoju dužnost obavili. Svakako da smo ispunili građansku dužnost, a sad šta očekivati? Teško je. Nadamo se da će pamet pobijediti. Pa, da će krenuti na bolje. Nadamo se, konačno. Ne bi stvarno prognoze. A što očekujete evo konkretno od izbora za grad Prijedor, šta da se može promijeniti? Ništa posebno. A politike ne interesuje me niko. Imam svoje avli, svoju familiju, svoj kuć i ja sam sretan čovjek. Olga, i ove izbore nadgledali su posmatrači pa i oni koalicije pod lupom. Da li su oni zabilježili veće nepravilnosti? Iz koalicije pod lupom upozorili su da i ove izbore karakteriše veliki broj takozvanih fantomskih kandidata kojima, kako su rekli, nije cilj naklonost građana, već trgovina biračkim mjestima u biračkim odborima. Oni su upozorili da je to veliki problem kojim se obesmišljava rad mješovitih stranačkih biračkih odbora. Također su zabilježili i određene nepravilnosti na samim biračkim mjestima, tako
kako je na 47% biračkih mjesta zabilježeno do 10 slučajeva porodičnog glasanja. Bilo je i otvorenog nagovaranje za glasanje za određene kandidate, no detaljnije u izjavi koalicije Pod lupom. Posmatrači koalicije Pod lupom do sada su zabilježili da na 15,7% posmatranih biračkih mjesta u Prijedoru svi članovi biračkog odbora nisu ispoštovali obavezu da budu prisutni na biračkom mjestu u 6 časova. Na jednom biračkom mjestu 009B100 zaprimljeno je 39 glasačkih listića manje nego što na tom biračkom mjestu ima registrovanih birača, a što je u suprotnosti sa pravilima. Na dva biračka mjesta 009B002A i 009B038 nije izvršeno ručno brojanje glasačkih listića prije otvaranja biračkog mjesta. Na skoro polovini biračkih mjesta, negdje 40,9% u Prijedoru, nije istaknuta lista članova biračkog odbora, dok je na ostalim biračkim mjestima ona istaknuta, ali se na njoj ne može vidjeti o kojem političkom subjektu pripadaju članovi biračkog odbora. Za kraj ću još reći da za nekih 15 minuta treba biti održana konferencija za novinara Gradske izborne komisije na kojoj će biti saopšteni preliminarni rezultati o izlaznosti do 19 časova. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine saopštila je da će prve preliminarne rezultate saopštiti do 22 časa i 30 minuta, a nešto ranije sa svojim podacima izaći će koalicija Pod lupom. Toliko iz Prijedora studio.